Sedmo pitanje postavlja Tomislav Žagar. Hvala potpredsjednice Hrvatskog sabora. Svoje pitanje upućujem ministru poduzetništva i obrta Gordanu Marasu. Poštovani ministre, izjavili ste početkom ovog mjeseca kako je od početka godine registrirano gotovo 15.000 novih obrta i poduzeća, odnosno 6.000 obrta i gotovo 9.000 novih poduzeća. Odvažiti se i postati poduzetnik u današnje vrijeme je više od izazova. I zbog toga ovakvi pokazatelji iznimno vesele. Međutim, svima nam je jasno da je poduzetnicima, a posebno mladima i početnicima, treba pomoć države. Iznimno je važna i najava vlade kako će svi poduzetnici i obrtnici od 1.1.2015. oni s godišnjim prihodima do 3 milijuna kuna plaćati PDV po naplaćenom, a ne po izdanom računu. Moje pitanje glasi, koje sve mjere vaše ministarstvo poduzima i planira poduzeti kako bi pomoglo osnivanju i očuvanju obrta i koliko su one dostupne? Odgovor na pitanje, ministar Gordan Maras. Hvala lijepo, poštovana potpredsjednice, kolegice i kolege zastupnici, poštovani zastupniče, hvala vam na pitanju. Dobro ste primijetili, trendovi u malom i srednjem poduzetništvu su ove godine pozitivni i pozitivniji nego prethodnih godina. Posebno veseli ovo što ste rekli, da je u prvih 9 mjeseci ove godine skoro 16.000 novih poduzetnika, znači preko 9.000 poduzetnika i 6.000 obrta otvoreno u Republici Hrvatskoj. Ja bih rekao, nakon početka mandata 2012. godine, kada je samo u jednoj godini, znači na početku godine najviše, jer je društvo bilo u jednoj gospodarskoj recesiji dubokoj iz koje se polako izvlačimo, ali se kumulirali su se problemi godinama, u jednoj godini se zatvorilo 28.000 poduzeća i obrta i mogu reći da 2013. i 2014. godine je taj trend potpunosti okrenuti. Ove dvije godine imamo 5.000 više obrta i poduzeća otvorenih nego zatvorenih, što govori naravno da ljudi imaju želju za poduzetništvom i imaju mogućnost da opstanu na tržištu. Ono što ministarstvo radi uz sve ove naše poticaje, uz jamstva, preko 1.000 jamstva u 3 godine što je HAMAG izdao, nekoliko tisuća kredita i preko 10 milijardi kuna kredita malim i srednjim poduzetnicima kroz Hrvatsku banku za obnovu i razvoj, ove godine će naše poduzetničke impulse i poticaje iz budžeta zamijeniti europski poticaji koji se više neće mjeriti u stotinama miliona kuna nego u milijardama kuna i krajem ove godine ćemo otvoriti poticaje vrijedne preko milijardu kuna za naše poduzetnike u Republici Hrvatskoj. Ono što je posebno bitno, radimo jednu mjeru od 1.1.2015. što ste primijetili, koja je po meni jedna od najpravednijih mjera koju smo mogli napraviti prema poduzetnicima, za koju bivše vlade nisu imale sluha, a to je da se za male poduzetnike do 3 miliona kuna PDV plaća po naplaćenoj fakturi, znači kad dobijete novac, a ne da morate PDV platiti i na taj način financirati budžet. O tome se puno pričalo 10 godina, zadnje dvije HDZ-ove vlade to nisu naravno napravile, ali evo ga, mi smo napravili iskorak i 2015. godine svi oni koji žele će PDV plaćati po naplaćenoj fakturi, znači radi se o poduzetnicima do 3 miliona kuna. Koliko je to poduzetnika? Radi se preko 70.000 obrtnika i skoro 80.000 trgovačkih društava. Znači, preko 100, odnosno skoro 150.000 poduzetnika u Republici Hrvatskoj će moći izabrati ovaj način plaćanja PDV-a i zamijeniti to da financiraju porez prije nego što naplate fakturu. A koliki je to problem? Ljudima danas u Hrvatskoj najbolje govori o tome da su još uvijek dani plaćanja i nelikvidnost dosta visoki i da je za mala poduzeća u Republici Hrvatskoj nelikvidnost, odnosno rokovi plaćanja su preko 100 dana. Mislim da će to posebno pomoći ovima koji otvaraju tvrtke da već u prvih mjesec, 2, 3, 4 ili prvu godinu dana poslovanja ne upadnu u financijske probleme i da na neki način zbog nelikvidnosti, zbog određenih poreznih obveza ne dođu u problem i moraju zatvoriti tvrtku. Mislim da je ova mjera ona koja će naići na odobravanje svih poduzetnika u Republici Hrvatskoj. Hvala vam lijepo.